Pozdrav dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Najprije želim svima čestitati Božić koji danas slave i nadam se da se ugodno provodite sa svojom obitelji. Također, još jednom sretno vam svima nova godina i neka nam bude još bolje od 2016. 2016. nam je stvarno proletila i vjerojatno očekujete od mene da vam trenutno sad snimam favorite godine, ali ja sam se ipak odlučila prvom pokazati favorite iz prosinca, jer sam cijelu godinu radila favorite mjeseca, pa nisam htjela i ovaj preskočiti, a onda ćete tjedan poslije, odnosno sljedeću nedjelju, moći gledati favorite godine. Započet ću ovaj video kao i uvijek sa preparativnom kozmetikom, a ovaj put mi se tu pronašao samo jedan proizvod. Riječ je o Olival ekstra bogatoj kremi s uljem smilja za noćnu njegu. Pogodna je za sve tipove kože, moja je normalna do suha, odnosno sklona je isušivanju i baš se onako perutala u zadnje vrijeme i bila je suha. Kremu nanosim svaku večer prije spavanja i poslije toga dodam ovo ulje, isto od Olivala, sa smiljem. I mogu vam reći da je to dobitna kombinacija za moju kožu, koža mi se stvarno preporodila, dakle nestali su mi svi dijelovi suhi, prestala se perutati, ujutro se budim onako sa glatkom, baršunastom kožom, stvarno se moje preporuke. Sljedeći na redu mi je Essence of Tush iz XMX Factory limitirane kolekcije, tuš je zlatne boje. Oduševio me jer ima jako, jako, jako tanak kistić i duguljast i s njim se savršeno nanosi. Sam tuš koji se nalazi u njemu me nije toliko oduševio koliko kistić. Jedva čekam potrošiti ga i prebaciti kistić u neki drugi tuš jer je savršen. Ako tražite nešto s čim ćete vrlo lako i jednostavno nanijeti tuš, onda je to ovaj. Sam proizvod koji se nalazi u bočici, odnosno eyeliner, mi je bolji kao podloga za neko sjenilo nego kao sam tuš. Nekako mi nije dovoljno primjetan kad ga nanesem. U ovim favoritima imam još Essence proizvoda. Riječ je o metallic sjenilima iz kolekcije Glitter in the Air. Imaju finiš onako metalni folijasti i presijavaju se. Odmah su primjetan, vrlo jednostavno se nanose, brzo se suše. Jedini nedostatak je to što ne smijete staviti više slojeva jer će početi pucati onako kao suha zemlja. Ispada će vam, trusiti se, ne znam kako bi to drugačije rekao. Sada nisam imala prilike isprobati gelove za obrve, odnosno nisam htjela kupiti jer nisam vjerovala da će to mojim obrvama išta pomoći jer su jako guste i dugačke. Ali evo, isprobala sam Maybellinov Brow Drama, transparentni gel i mogu reći da sam oduševljena, nije uzalud tu favoritima. Stvarno drži obrve na mjestu, lako se nanosi, nemam nikakve zamjerke, ne trusi se, ne mrda. I došli smo do posljednjeg favorita u ovom mjesecu, a riječ je o Rimmelovom ružu. Riječ je o kolekciji The Only One. Ovo je mat verzija, obična verzija klasičnih ružova dolazi u crnoj ambalaži. Oduševio me zato što je stvarno mat, znači vi ovaj ruž nanesete i u roku 5 sekundi vama će usnice imati skroz mat završnicu. Također nimalo, znači nimalo ne isušuje usne, ovo je prvi mat ruž koji nimalo ne isušuje usne. Izuzetno je pigmentiran, treba uopće vam samo jedan sloj da bi ga nanijeli. Ovo je nijansa 500 Take the Stage koja je mene oduševila, imam još jednu, ali ona mi nije tako dobra kao ova. Ja inače ne volim crvene ružove, ali evo, ovaj me stvarno izbacio iz takta i nosila sam ga cijeli 12. mjesec. Riječ je o pravoj božićnoj nijansi i baš je onako za praznike. Moram priznati da su mi ovi ruževi draži od MAC-ovih, upravo zato što ne isušuju usne. Ja ovdje imam MAC-ovu nijansu Lady Danger, to je retro matte finish. Sad ću vam usporediti jednu i drugu nijansu kako izgledaju. Nisu jednake, ali želim vam pokazati da su oba dvije skroz matte finisha. Mislim da možete primijetiti. Ako tražite povoljniju i možda u jednu ruku bolje ruževe od MAC-ovih, mislim da morate pogledati ovu liniju jer je vrhunska i ja se kunem u njih. Eto, došli smo do kraja još jednog videa, nadam se da su vam se svidjeli moji favoriti. Ako jesu, obavezno ih pogledajte u drogerijama i po mogućnosti kupite. Isprobajte i javite mi kakvi su vaši dojmovi o ovim proizvodima. Također, još jednom sve najbolje u novoj godini i vidimo se u nekom sljedećem videu. Pusa! Bok!